Čovječanstvo postaje sve više i više informisano o eteru, budući da je razvoj eteričke svijesti sljedeći korak u ljudskoj evoluciji. Medicina će biti prva nauka koja će prepoznati postojanje eteričkog tijela. Ajurveda to poznaje hiljadama godina, a homeopatija također pretpostavlja postojanje vitalnog tijela. Oni znaju da uzrok bolesti nije u fizičkom tijelu. Čak i ako se prehladimo, to nije fizičko. Kada je vitalnost poremećena, svaka promjena u atmosferi uzrokuje poremećaj u eteričnom tijelu. Zdravo eterično tijelo može izdržati sve bolesti i propadanje fizičkog tijela. Majstori mudrosti naporno rade da nas dovedu do svijesti o eteričnom postojanju i stabilnom eteričnom tijelu. Tada, kada dođe vrijeme, možemo svjesno izaći iz tijela, savladavajući iluziju smrti. Eterična svijest se ponovo manifestuje u sposobnosti da se vidi i prepozna eterična materija. Kada razmišljamo o eteričnom, treba da pokušamo da ga vidimo svuda i da ga zadržimo u svom umu. Kroz stalnu praksu, eterična vizija sazrijeva u nama i moći ćemo vidjeti kroz gustu formu. Tada vidimo ne samo fizički list, već i eterično postojanje iza lista. Ne samo da ćemo vidjeti eteričnu stranu oblika koji su postali fizički, već i one forme koje postoje samo u eteru. Dakle, naša svijest prelazi u eteričnu. Svaki gusti fizički oblik ima eteričnu formu kao svoju osnovu. Kada se eterična supstanca odvoji od fizičkog tijela, fizički oblik se raspada. Eterična supstanca se tada normalno spaja u akašu, eter prostora. Majstori su razvili tehniku za održavanje eterične strukture netaknuto, tako da kada se čovjek reinkarnira, može se ponovo pojaviti u istom obliku. Tako da majstori mogu nestati na jednom mjestu i ponovo se pojaviti na drugom mjestu. Gdje god se žele manifestirati, oni akumuliraju gustu materiju i pojavljuju se. To se na zapadu zove uskrsnuće. Postoje brojni izvještaji o učiteljima koji su se pojavili svojim učenicima. Pojavljuju se sa istim tijelom hiljadama godina. Stanje stabilnog eteričkog tijela naziva se Dharana ili Anatakarana Sarira na istoku. Hrist je to nazvao svojim slavnim bijelim ruhom. Kao što tajna doktrina objašnjava, eteričko ruho je također bilo dato Gotama Budi i velikom incijantu Shankaracharaji.
Kontemplacija o jarkim bojama jača eterično tkivo, zatvarajući vrata mogućim emocijama koje ulaze kroz emocionalno tijelo i slabe nas. Eterično tijelo se prvenstveno izražava kroz ljubičastu boju. Ljubičasta prethodi gustom fizičkom stanju. To je most između vidljivog i poluvidljivog i povezuje nas sa carstvom anđela. Ljubičasta je odraz plave, viši pandan. Plava označava sintezu u višim svjetovima. Ljubičasta je za sintezu u gustim svjetovima. Lakše je meditirati na plavu nego na ljubičastu i tako utisnuti vitalno tijelo. Ezoterično, ljubičasta i plava su bijeli. Eterično tijelo ne treba miješati sa tijelom duše. Duša je vozilo duha, kauzalno tijelo je vozilo duše, eterično tijelo je vozilo prane. Eterično tijelo u nama je od zlatne svjetlosti. Boja kauzalnog tijela je dijamantna. Ako eterično tijelo sadrži mutne boje, to znači da je aura kontaminirana. Zagađujemo i trujemo našu okolinu i stvaramo plodno tlo za bolesti. Ljepota suptilnih boja pročišćava i stvara eterične struje. Stoga je dobro razmišljati o jarkim bojama. Narandžasta stimuliše eterično tijelo, ali ga još više podstiču pozitivne i vesele misli. Ako nismo pozitivni, smanjuje se i gubi energija. Kada se često i od srca smijemo, nestaju ograničenja između nas i drugih. Kada smo duhoviti, ne pretjerano, već smo eterični, mi također podižemo druge ljude koji su zaglavljeni u gustom fizičkom. Dobro izgrađeno eterično tijelo nam omogućava da prevedemo suptilne duhovne principe u opipljiva dijela dobre volje, učestvujući na taj način u manifestaciji božanskog plana. Hvala vam na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!